Ja sam Petra Borošak, imam 25 godina i ove godine sam voditeljica projekta 72 sata bez kompromisa. Zelena i radost. Zato što tako mogu služiti. 2019. sudjelovala sam prvi put. Tada smo u osnovnoj školi Markuševac pripremale obroke s učenicima za beskućnike. Ali ta akcija je brzo završila, pa smo došle ovdje u dvorište Palme gdje smo popisivale knjige iz Isusovačke knjižnice. A prošle godine sam bila na akciji u Centru za odgoj i obrazovanje Dubrava gdje smo uređivali njihovo dvorište. Od projekta me posebno veseli to što projekt povezuje ljude, ne samo nas unutar SKAC-a, nego i ljude izvan SKAC-a bez kojih projekt ne bi bio moguć. To podrazumijeva ustanove, njihove zaposlenike, korisnike, ali i naše donatore. A ne samo da se na taj način povezuje naša lokalna zajednica, nego se povezuju i svi gradovi lijepe naše koji sudjeluju u projektu. Prošle godine, kada smo došle na akciju, nismo imali dovoljno alata i tada je moj prijatelj koji je također sudjelovao u projektu, prije nego što je išao na svoju akciju, došao je do nas i dovezao nam je svoj alat koji je uzeo od kuće. Obzirom na okolnosti u kojima živimo, svi smo pozvani biti domišljati, pa će tako i naši volonteri u dogovoru s ustanovama osmisliti akcije u kojima možemo zagrliti srcem. Posebno je po tome što bez obzira na to koliko ljubavi, snage, vremena i radosti daješ drugima, na kraju ćeš imati više nego na početku. Zato što iako ćeš možda nekoga nešto podučiti, ti ćeš puno naučiti o sebi. Zato što možda ćeš umoriti svoje tijelo, ali ćeš odmoriti duh. Podijelit ćeš radost drugima, ali će se tvoja radost umnožiti. Bezkompromisno je otići na akciju i u slučaju lošeg vremena, kao što je sada. I što znači ne misliti na svoju ugodu ili neugodu, već misliti na veće dobro koje činimo.